Poštovani gledatelji, lijepan pozdrav iz Kranjčevićeve ulice. Danas je pred nama još jedan veliki dan hrvatskog nogometa, hrvatskog kupa. Zapravo otvaramo ovaj dan sa ogledom prvim polufinalnim Lokomotive i Rijeke u Zagrebu. Sa mnom u društvu je naš stručni sukomentator, gospodin Rajko Magić. Rajko, dobar dan. Dobar dan tebi i gledateljima i svima onima pred TV ekranima. Spomenuo sam da je ovo veliki dan za hrvatski nogomet, danas Lokomotiva Rijeka, pa onda Hajduk Dinamo, iako je možda zbog tog derbija koji nam slijedi ova utakmica malo u sjeni, ali zapravo danas igraju dvije momčadi koje su u najboljoj formi. Upravo to što si rekao, mislim da ovi gledatelji koji su danas došli ovdje na stadion i koji prate tu utakmicu imaju priliku vidjeti dvije ekipe koje su trenutno u Hrvatskoj u najboljoj formi. Definitivno i Lokomotiva i Rijeka igraju zaista jedan atraktivan, moderan nogomet, to je često smo znali spominjati, dakle ofenzivan nogomet. I ja očekujem, a vjerojatno i svi ostali, da će ovo danas biti jedna zaista dobra utakmica. Formu obično procjenjujemo po posljednjih pet odigranih utakmica u Hrvatskoj nogometnoj ligi, pa ako pogledamo statistiku i Lokomotive i Rijeke, ona je zaista zadivljuća. Lokomotiva zadnjih pet utakmica, 4 pobjede, jedna nerešena, nijedan poraz i 9-3 gol razlika. Da ne pričamo o Rijeci koja zadnjih pet utakmica ima 5 pobjeda, nijedno nerešeno, nijedan poraz i ne samo to, ima gol razliku 9-0. Dakle, nisu primili pogodak. Jasno, dotaknut ćemo se toga svega tijekom ove emisije. Stalno se ponavlja ona fraza kako je kup vrlo specifično natjecanje. Je li to zaista tako i možemo li reći uoči ovakve utakmice da danas imamo favorita ili ipak ne? Pa favorita po nekakvim zaključcima bi mogli istaknuti i mislim da bi to prije bila Rijeka nego Lokomotiva. Ali što se tiče kup utakmica, tu jako puno vam znači odabrana taktika za tu utakmicu. Ne samo taktika koja je odabrana za početak utakmice i za praktički veći dio susreta, nego treba dobro pripremiti utakmicu i za, ja ću reći, posljednjih pola sata. Jer tu su moguća svakakva rješenja u zadnjih pola sata i tu treba ekipa biti pripremljena kako će igrati, ako je rezultat negativan, ako je rezultat pozitivan, šta napraviti, na koji način reagirati, jer tu više ispravka nema. Danas ako izgubite utakmicu niste finalist. Vi ste i sami spomenuli ove prijašnje utakmice. Ako gledamo prijašnje utakmice protiv velike četvorke, nazovimo je tako, iako je Lokomotiva trenutno na tom četvrtom mjestu, Lokomotiva ima zaista dobar omjer, no zanimljivo jedino protiv Rijeke od tih momčadi Dinama, Hajduka i Osijeka još nisu slavili. Lokomotiva je u zadnjih 10 utakmica, sad proširujem sa onih 5 na 10, izgubila samo jednu. Ali tu jednu je izgubila upravo od Rijeke i to sa dosta visokim rezultatom. Sjećate se one utakmice na Rujevici kad je Rijeka sa 4-0 pregazila na neki način u drugom poluvremenu Lokomotivu. I to je nešto što možda malo na neki način zvoni u glavama igrača Lokomotive. Ali mislim da je trener Čabraja zaista dobro pripremio za ovu utakmicu. Zna se, to je vabank utakmica u kojoj treba ići od prve minute na pozitivan rezultat, dobiti utakmicu, plasirati se. Mislim da bi to bio treći puta za Lokomotivu da je ušla u finale, još nije osvojila ni jedan put. Dakle, sama sebi bi otvorila mogućnost da dođe do nekog kvalitetnog i konačnog trofeja. Mislite li onda da bez obzira na taj poraz je danas Lokomotiva ipak malo neopterećenija od Rijeke? Pa teško je reći. Lokomotiva je upravo sa svojim rezultatima ovoga proljeća sama sebe natjerala da se bori za četvrtu poziciju. Da nije imala takve dobre rezultate ovoga proljeća, vjerojatno bi bila negdje u sredini tabela pa bi malo više gledala na kup, a malo manje bi gledala na ovoga prvenstvo. Međutim, oni su sad se popili na četvrto mjesto, sad je tu novi imperativ zadržati to četvrto mjesto. Dakle, moraju i oni, kao i ove tri ekipe ispred njih, boriti se na dva fronta. Eto, vidim da su ovoga puta pustili, odnosno upisali najbolju ekipu, ja ću reći najstandardniji sastav i to je nešto što pokazuje svu ozbiljnost kako očekuju ovu utakmicu. Rijeka je 10 puta, to jest u zadnjih 10 sezona, igrali su čak 9 puta minimalno polufinale kupa, s tim da su osvojili ukupno i 6 naslova. Ipak Rijeka, kad se pogleda, ima
veliko, veće iskustvo možda od Lokomotive? Pa Rijeka je, možemo reći, u Hrvatskoj nogometnoj ligi specijalist za kup. Eto, mislim da nema ni jedna ekipa, ni Dinamo, ni Hajduk, nemaju tako kvalitetne rezultate u kup takmičenju kao što ima Rijeka. I to je nešto što se mora cijeniti. Reći ću za Rijeku ono što sam malo prije pomenuo. Rijeka zna igrati taj ofenzivni, moderni nogomet sa puno trke, sa puno tranzicije. Međutim, Rijeka ima još jednu karakteristiku koju nemaju baš svi hrvatski prvoligaši. Rijeka zna kada treba igrati na rezultat. Dakle, u onim trenucima kada se treba odlučiti da je rezultat zadovoljavajući, te zna zatvoriti utakmicu i zna kako to napraviti, a isto tako, ako je rezultat loš, zna način kako doći do pobjede. I to je nešto što se isto tako mora cijeniti. To je što ste rekli i baš to je Rijeka i dokazala u zadnjih nekoliko utakmica, bez obzira što igraju vrlo efikasan nogomet. Imali su dosta tih pobjeda na mišića, ajmo reći pod navodnicima, pokazali su da su itekako karakterni. To je, karakter je nešto što zaista jako puno znači, posebno kad imate, kad taj karakter krasi samopouzdanje igrača, ne 5-6 igrača, nego cijele ekipe. Kad je ekipa svjesna svoje kvalitete i kad je svjesna toga da je dobra, onda igra i lakše, sa manje opterećenja i naravno to onda rezultira i boljim potezima na utakmici, a svaki dobar potez je na neki način preduvjet da bi bili opasni, da bi došli do rezultata i da bi taj rezultat znali sačuvati. Jasno, možemo malo i o Lokomotivi. Za Lokomotivu ova utakmica je odlična prilika za i hvatanje Europe, iako su oni u borbi za Europu i u HNL-u. Međutim, samo dvije utakmice ih dijele od Europske lige. Lokomotiva je dokazala, posebno i ovog proljeća, da zaista može igrati sa svim. U ostalom, oni su izbacili Osijek iz kupa u prethodnom kolu i tako da imaju apsolutno pravo kao domaćini u ovom trenutku postaviti se ne kao outsideri, ne kao ekipa koja je slabija, postaviti se onako muški, domaćinski i tražiti pobjedu i prolaz u finale. Znamo da je Lokomotiva u sad prošlom kolu prije nekoliko dana igrala jednu vrlo tešku, tvrdu utakmicu protiv Istre, čak 49 prekršaja na toj utakmici i Lokomotiva je zapravo bila tu u poziciji da mora napasti. Danas ipak to neće biti tako. Mislite li da će možda ova utakmica protiv Rijeke biti lakša ili teža u odnosu na Istru, bez obzira što je protivnik daleko atraktivniji? Pa reći ću to ovako. Rekao sam već u nekim analizama prije da je Lokomotiva ekipa protiv koje je jako teško složiti prigodnu taktiku koja bi vam na neki način garantirala da ćete dobro proći u toj utakmici. Ona igra jedan nogomet koji je čvrst, gdje se svi 10 igrača brani, ali je jako opasna iz tih kontri i polukontri koje otvaraju, gdje sa velikim brojem igrača dolaze u završnicu. To je nešto što je teško braniti, jer vi kao protivnik morate paziti da ne ostavite previše prostora iza svoje zadnje linije Lokomotivi, ali ona vas čeka. I onda kad vi izađete van, kad ste izgubili loptu, ako nemate brzi reposjed i ako ne zaustavite tu kontru Lokomotive, onda ste u jako teškoj situaciji. Brzi su napadači, Goričan, Šotiček, danas Marić igra. Vidjet ćemo kako će to izgledati. Moje mišljenje je, evo reći ću ovako otvoreno prije početka utakmice, da jako puno u današnjoj utakmici će ovisiti o tome tko će postići prvi pogodak. Jer ako prvi pogodak postigne Lokomotiva, onda će naravno to ići na njen mlit, ona će se još više zatvoriti, a Rijeka će morati izaći iz neke središnje zone u napadačku zonu. Naravno, to otvara, ono što sam rekao, puno prostora iza njihove zadnje linije. Ako će biti obrana, ako će Rijeka povesti, onda Lokomotiva više ne može tu svoju taktiku držati 90 minuta, ona će morati u jednom trenutku pokušati taj rezultat preokrenuti, odnosno dostići ga, i ona će morati izaći van. A tu je Rijeka jako dobra, jer vidite, Rijeka se zna braniti, ne primaju pogotke, mislim da imaju najbolju obranu u ovom trenutku u Hrvatskoj faktički, a jako opasne napadače. I sami ste spomenuli da je teško zatvoriti tu tranziciju Lokomotive, ali evo, spomenuli ste da Rijeka ima jako dobru obranu. Dakle, smatrate da će ih Rijeka uspjeti zaustaviti? Pa, uvijek je to teško prognozirati. Ovako, igramo se malo
malo nekakvih baba vraćara. Istra je uspjela u zadnjem kolu. Istra je eto, to je recimo utakmica koja je gledao tu utakmicu, malo ću ju podsjetiti. To je utakmica u kojoj je Istra pokazala kako se Lokomotivi može parirati. To znači, Istra nije srljala, ona je ostajala u jednom defanzivnom bloku, nije otvarala taj prostor o kojem sam pričao iza svoje gola. Međutim, ne znam da li Rijeka može taj recept primijeniti, jer Rijeka igra je drugačiji nogomet nego to igra Istra i teško je očekivati da će Rijeka doći ovdje i da će stati većinom na svoju polovicu i oni tražiti rješenja kroz nekakve kontranapade. I mislim da će tu ipak biti na vagi jedno i drugo. Vidjet ćemo, jedna i druga ekipa imaju tranziciju. Tranzicija je izraz koji ne vole, ne puno se koristi u zadnje vrijeme. Radi se o tome da u tranziciji vi imate puno igrača u obrani, pa onda kroz tranziciju prođete kroz središnji blok u napadački sa puno igrača, pa kad završite napad ili izgubite loptu, onda se opet u tranziciji vraćate nazad. To znači taj moving, kretanje po terenu, ne dvojice, trojice igrača, nego kompletne ekipe koja je stalno kompaktna, koja je stalno zgusnuta na jednom malom prostoru. Možemo još malo otići na Rijeku. Rijeka je igrala na istom ovom stadionu također prije nekoliko dana protiv Rudeša. Smatrate li možda, s obzirom na važnost ovog susreta danas, ipak je polufinale, da su i Lokomotiva i Rijeka u tim posljednjim kolima bili malo pod stisnuli kočnicu, ajmo to tako reći? Pa ja ću reći, meni se više čini sad kad sam pogledao sastav Rijeke da je Rijeka možda danas malo, smanjila pritisak. Malo je složila kombiniraniju ekipu. Lokomotiva je zašla sa svojih najboljih 11, najstandardnijih 11. Rijeka tu ipak malo više kombinira. Činjenica je još da Rijeka ima puno veće mogućnosti da kombinira. Rijeka ne ovisi od 12-13 igrača. Rijeka ima 18-19, 20 igrača koji uvijek mogu odigrati utakmicu, a da se to puno bitno ne osjeti na njihovoj igri. Rijeku čeka Hajduk za nekoliko dana. Jako težak tjedan za Rijeku i eto, vidjet ćemo kasnije kad ćemo pokazati sastave da su ipak malo kombinirali. Ići ćemo i na sastave, a prije sastava imamo i izjave pomoćnih trenera jedne i druge momčadi. S njima je razgovarao kolega i komentator današnje utakmice Ivan Ljubić, pa pogledajme što su mu rekli. Gospodine Ferenčina, velika utakmica ispred vas, polufinale Hrvatskog nogometnog kupa. Kakvo je raspoloženje u slačionici? Dobro raspoloženje i kroz cijeli tjedan. Malo smo analizirali isto, gdje možda nismo bili pravi. Fokusirali smo se već od ponedjeljka, kad smo imali trening poslije Uskrsa na Rijeku. Analizirali njih. Pokušat ćemo ispraviti neke loše stvari koje su se događale u Puli. Očekujemo jednu dobru utakmicu, čvrstu, neizvjesnu prije svega. Pokušat ćemo dati maksimalan otpor. Nadamo se dobroj igri. Sve je bilo gotovo idealno iz vaše perspektive. Osim tog gostovanja na Rujevici, kakve pouke ste izvukli iz tog? Pa malo čudna utakmica sa previše prekršaja. Nismo uspjeli ni mi, a ni Istra, razviti neku igru. Očekivali smo malo bolje izdanje tamo, jer smo u dobrom tonusu i sve to. Međutim, takve utakmice se događaju. Nije nikakav problem, nemamo nikakav sada imperativ. Kažem, događaju se takve utakmice. Nadam se da ćemo danas puno bolje izgledati. Kakvo je stanje sa kadrom? Pisalo se u medijima da je utrka s vremenom što se tiče Roberta Mudražije. Hoće li on startati? Hoće, startat će. Izrazio želju da igra, da je spreman. Vidjet ćemo u kakvom je stanju kad krene utakmica. Bilo je malo škakljivo kroz ove tijela, malo se nešto je oporavljao. Više bio kod fizioterapeuta nego na terenu. Nadamo se da se osvježi, da se ta ozljeda donekle sanirala i da će danas pružiti dobru partiju. Kakvu Rijeku očekujete? Dobru. Dobru Rijeku očekujemo kao i kroz cijelo prvenstvo. Imaju dobar kadar, širok kadar. Zasluženo su na ovom mjestu gdje su u prvenstvu. Prije svega očekujem drugčiju utakmicu nego na Rujevici, gdje smo totalno podbacili u svih segmentima nogometne igre. Kažem, očekujem dobru Rijeku, a očekujem da i mi budemo još bolji. Gospodine Ferenčina, hvala vam i sretno. Hvala vama. Hvala. Radomir, evo, prije nekoliko dana ste na neki način imali generalnu probu za ovaj susret, osjetili ste travnjak Krančevićeve, o njemu se dosta priča kao da bi mogao biti remetilački faktor za ovu utakmicu koju svi očekuju. Pa jeste, igrali smo tu prije par dana,
pobijedili. Spremili smo se za taj travnjak, mislim da nam neće biti problem danas. Spremili smo utakmicu, spremni smo, svi igrači su na dispoziciji u treneru Sopiću. Očekujemo jednu tešku utakmicu, Lokomotiva se pokazala kao jedan dobar protivnik, ali naš cilj se zna, to je prolazak u finale. Sigurno ste gledali utakmicu između Istre i Lokomotive. Trener Tramezzani je primijenio jedan zanimljiv pristup. Što možemo danas očekivati od vas? Je li to možda putokaz kako protiv Lokomotive? Pa ne, putokaz kako protiv Lokomotive je naša utakmica na Rujevici gdje smo pobijedili 4-0 i gdje smo nanijeli jedini poraz u ovom dijelu. Mislim da trebamo se postaviti od prve sekunde kao i svakoj utakmici do sada. Ulog je veliki, sigurno da oni imaju svoje motive i da će dati sve od sebe, ali očekujem, ponavljam, da uđemo u finale kupa. Ima li kakvih novosti u početnoj postavi? Pa promijenili smo neke igrače, Zlomislić je na golu, Radeljić i Galešić su štoperi, Bogojević je lijevi bek i Petrović je u sredini. Što možemo očekivati onda danas? Pretpostavka je više od 3 gola. Pa samo da prođemo u finale, a kako će biti, to je manje bitno. Naravno, postoji opcija i igre kroz produžetke 11-terce. Trener Sopić je istaknuo da ste i taj segment posebno vježbali. Tako je, ništa nismo propustili slučaju, vježbali smo i 11-terce juče. Sretno. Hvala. Evo nas ponovno ovdje uz teren, čuli smo pomoćne trenere, pozitivni dosta, ali s maksimalnom dozom respekta jedni prema drugim. U svakom slučaju mislim da je to korektno. Da, zaista, evo, čuli smo, mogu se očekivati danas i možda kazneni udarci. Što vi kažete, očekujete li da će se to riješiti ipak u 90 minuta ili ćemo prisustovati? Biću iskren. Nadam se da će se riješiti u 90 minuta da stignemo kod kuće i pogledati utakmicu između Hajduka i Dinama. Ja vjerujem da je. Da. U svakom slučaju spomenuli smo odličan skor Rijeke u tih zadnjih nekoliko i više susreta, ali zabili su zanimljivo 56 pogodaka u KNL-u, uvjerljivo najviše golova, zaista jedna momčad koja jako puno zabije. Pa kad pogledate broj napadača, kvalitetnih napadača koje imaju u svojem rosteru, zaista ne treba to biti čudno. Eto, danas su malo izmiješali sastav, ali da bi dobro pokazao gledateljima šta je sastav Rijeke, mislim da je vrijedno pročitati klupu Rijeke u današnjoj utakmici. Dakle, na klupi su Labrović, Goda, Janković, Mitrović, Obregon, Banda, Hođa, Dilaver i Ivanović. Ako pogledate, ovo je ekipa koja bi vjerojatno da igra u Hrvatskoj nogometnoj ligi bila u gornjem dijelu tabele. Ne samo u gornjem dijelu tabele, nego bi vjerojatno imala jako slične rezultate koje ima i ova Rijeka koja danas nastupa. Da, ispominjalo se da će trener Sopić možda rotirati, ipak nije toliko, iako ima nekih iznenađenja. Ono što je zanimljivo, Zlomislić i dalje brani u kupu, nije Labrović ipak na golu, Zlomislić i dalje ima prednost u kup natjecanju. Obzirom na ono kako se može razvijati utakmica, ako dođe do penala, vjerujem da će se Labrović pojaviti u onim produžecima, ako do njih dođe, ali nadam se da neće. Eto. Evo, kad smo se već dotaknuli postava, naravno, evo i vidimo, dakle, Čavlina kreće na golu kod Lokomotive, Leovac, Kalajica, Mercina, Smakaj, Marić, Goričan, Šotiček i Čop. Ima li nešto ovdje što vas iznenađuje? Ne, apsolutno ne. Evo, da ste me pitali i prije nek sam dobio zapisnik da izdiktiram na tu najbolju 11-torku Lokomotive koju očekujem današnje utakmici, ne bi promašio ni jedno ime. Da, zaista jedino što je možda, možemo reći, čudno, Šubarić je imao fantastičnih obrana u četvrtfinalu kupa protiv Osijeka, praktički ih je uveo u polufinale, ali ipak Čavlina je dobio prednost. Pa gledajte, vratarima je jako, jako to, ja ću reći, osjetljiva stvar. Vi imate vratare kao što je Šubarić koji nije branio faktički do prije 2-3 kola, onda odjedanput se pojavio na golu i obranio i radio je čuda na tom golu. Međutim, vi morate zadržati i onog drugog vratara. Čavlina sigurno nije radi jedne ili dvije utakmice pauze pao u formi i mislim da je to jedno pravilno doziranje vratara kad ih imate dvojicu, trojicu podjednaki da praktički svakome dajete šansu. A tu je upravo kup utakmice su prilika
gdje preskačete jedno kolo pa dajete nekom ko nije branio posljednje utakmice da se pojavi na golu. Jasno, možemo proći i sastav Rijeke, dakle čuli smo i pomoćnog trenera Đalovića da ima nekih promjena, krenut će sa Zlomislićem na vratima, u zadnjoj liniji tu nema nekakvih iznenađenja, Smolčić, Galešić, Radeljić, Bogojević, Selahi, Pjaca, Fruk, Petrović, Pašalić i Marić. Mislite li da će to izgledati ovako 4-1-4-1 ili ipak možda sa dvojicom otraga, mislim naravno tu na Selahija i Petrović? A gledajte, to je jedna formacija koju trener Sopić njeguje zaista od kad je došao u Rijeku. Mi smo to stavljali, znali slagati kad su igrali Hođa i Selahi 4-2-3-1, pa smo razmišljali o tome da ipak igra sa dva defanzivna vezna. Međutim, činjenica je jedna da on igra sa jednom, reći ću, čistom šesticom, čistim defanzivcem, to je Selahi, a ovi drugi su ili osmice ili desetke. Desetku pravu on u ovom trenutku nema. On igra sa krilnim napadačima gdje ima na svakoj i na lijevoj strani i na desnoj strani ne dvojicu, čak i po trojicu igrača. U sredini da ne pričamo Ivanović, Marić, Obregon, dakle može zaista biti u jednoj situaciji u kojoj zaista nije preteško odabrati one. To se vidi na treningu, posebno na posljednjim treninzima pred neku utakmicu koja je u kakvoj, ja ću reći, tjelesnoj formi, u nekakvom psihičkoj formi koju pokazuju na treningu i želju i volju da se pokaže. I tu uvijek imate jedan naboj između igrača i bilo kojega stavite unutra, on će dati svoj maksimum. Jasno, i vidjeli smo da kreće i Pašalić, od prve minute kreće i Pjaca, logično, kalkulacija nema. Možemo se malo dotaknuti Pašalića koji je zabio upravo ovdje prije par dana protiv Rudeša, nakon, ako se ne varam, punih 5 mjeseci, veliki vjetar u leđa za njega, sigurno će i danas tražiti pogodak. Pa Pašalić je jedan od igrača koji se pojavio nedavno na hrvatskoj nogometnoj sceni, jako iznenadio u tim prvim utakmicama, nismo iskreno rečeno previše znali o njemu, ali pokazuje da je ne samo prinova u Rijeci, nego da može biti i neka vrsta pojačanja. I to je dobro za Rijeku. Evo, došao im je sat i Pjaca. Prije smo govorili, igraju Pašalić, Ivanović, Fruk, Janković. Evo sad nema Jankovića tu unutra, Ivanović je isto na klupi. Došao je Marić, Obregon je tu koji je u svakoj, gotovo svakoj utakmicu koji je ušao, postigao pogodak. Dakle, Pašaliću svaka čast, mora se naravno još razvijati, ne sme zaspat na lovorikama, došao je poziv reprezentacije, to je strahovito brzo. Da, i euro možemo se reći. Bliži. Molim? I euro se bliži, kad ste već spomenuli. Da, euro se bliži, tu je svaka utakmica, trener, selektor prati te utakmice i svaka dobra utakmica je jedan plus za svakog igrača. Hvala vam puno, Rajko, eto toliko od nas u ovom uvodnom studiju. Idemo na reklame, pa onda preuzima kolega Ivan Ljubić s komentatorske pozicije. Nadamo se da ćemo uživati u jednoj dobroj utakmici. Lijepan pozdrav od mene s terena. Dragi naši, lijepi pozdrav iz ulice Pjesnika i dobrodošli na polufinale Supersport Hrvatskog nogometnog kupa. Tražimo prvog putnika u finale, tražimo ga između Lokomotive i Rijeke i s pravom su očekivanja velika od ove utakmice, jer tijekom proljeća su i jedni i drugi zaista na vrlo visokom nivou. Domaćin Lokomotiva momentalno četvrta momčad u prvenstvu, stek jednim porazom i to baš protiv svog današnjeg protivnika koji prema mišljenju svih igra najbolji nogomet i to s pravom okupira vodeću poziciju u poretku Supersport Hrvatske nogometne lige. Radni je dan, ali bez obzira na to očekuje se više od 600 gostujućih navijača tamo na centralnoj, odnosno na istočnoj tribini. Međutim, bit će posjete i na centralnoj tribini, ne djeluje to tako loše. Uvjeti za igru su dobri, jedan klasični prevrtljivi proljetni dan u Zagrebu uz dosta povoljnu temperaturu, prilično intenzivan vjetar i travnjak koji barem na prvu zaslužuje prolaznu ocjenu, čak smo uspjeli pronaći jednu tratinčicu na njemu prije početka utakmice. Prije nego uronimo duboko u ovaj polufinalni sraz, imamo naravno obveze i prema našim sponzorima, pa najavljujem prvi reklamni blok. Ispred nas je dakle repriza finala iz 2020. godine kada je Rijeka golom Tibora Halilovića na Šubičevcu
osvojila svoj šesti kup u samostalnoj Hrvatskoj. Treba reći da Riječani imaju i dva iz bivše države. Što se tiče Lokomotive, ona danas traži plasman u svoje treće povijesno finale u dva do sad odigrana, 2013. protiv Hajduka i dakle 2020. protiv Rijeke. Izvukli su deblji kraj. Igraju fenomenalan nogomet, čuli ste dosta toga u našoj uvodnoj emisiji. To neće biti jedina uvodna emisija danas, jer kao što ste već mogli i pročitati i vidjeti, Max Sport je osigurao za sve ljubitelje hrvatskog klubskog nogometa izravne prijenose polufinalnih susreta na našem YouTube kanalu i ova će nam utakmica na neki način poslužiti da uđemo u materiju duboko prije večerašnjeg novog eksplozivnog obračuna na Poljudu između Hajduka i Dinama. Što se tiče sastava, to su prošli Matko i Rajko u uvodnoj emisiji, to ste mogli vidjeti, ali ima tu nekih malih preinaka i prilagodbi, jer naravno Supersport HNL ide punom parom pa će za vikend imati svoje obveze jedni i drugi. Rijeka u prvom redu u nedjelju ima izazov zvan jadranski derbi, priliku da na neki način eliminira Hajduk iz utrke za naslov prvaka, a Lokomotiva će igrati protiv, reći ćemo, probuđene Gorice. Stigli su nam igrači jedne i druge momčadi predvođeni sudačkom trojkom na Travnjak stadion. Rekao sam Travnjak u kojem se dosta piše i priča i lamentira, za sad čini mi se solidno, doduše ovi pigmenti su već stabilna pojava, kao i Balkon Boysi koji su se okupili na tradicionalnom mjestu u Krančevićevoj ulici. Pa ćemo da kako, naravno, kako to nalaže dobri stari običaj, još jednom proći sastave jedne i druge momčadi i upoznati se s tim što su pripremili Silvio Čabraja i Željko Sopić. Kao što uvijek kažemo, malo ćemo utvrditi gradivo. Naravno, krenut ćemo sa domaćom ekipom u koju se vratio Nikola Čavlina u startnih 11 i zauzeo svoju poziciju između vratnica. Ispred njega u obrani Leovac, Mersinaj, Kalajica i Bartolec. Dva zadnja vezna, Marić i Smaka. Ispred njih ofenzivni vezni Mudražija, na krilima Goričan i Šotiček i u vrhu napada tu je Čop. Naše gore list, Patrik Kolarić je glavni sudac ove utakmice. On nam dolazi iz Čakovca, danas mu pomažu Ivan Starčević i Nikola Kečkiš. Četvrti sudac je Igor Pajača. U VAR sobi su se smjestili Dario Beli, Goran Pataki. Obavljaju ždrijeb kapetani. Primijetit ćete da je Martin Zlomislić kapetan Rijeke danas. Zamijenio je svog kolegu Labrovića na golu. A što se tiče Rijeke, pričali smo i u uvodnoj emisiji, ovo je njihovih 11 za ovo polufinale kupa. Zlomislić na golu, Smolčić, Galešić, Radeljić i Bogojević obrana, Selahi šestica, Fruki Petrović osmice, na krilima reprezentativni tandem Marko Pašalić i Marko Pjaca, te u vrhu napada starta Mirko Marić. Fotografiju su napravili domaći motivacijski skup gosti, pristižu i dalje njihovi navijači na istočnu tribinu, prodali su do jučer, čini mi se, 600 karata, tako da s obzirom da je u pitanju ipak radni dan, da je termin pomalo nezahvalan, jako lijepa posjeta i biti će sasvim sigurno Armada veliki vjetar u leđa vodećem sastavu Supersport Hrvatske nogometne lige. Krenuli smo s utakmicom, prepoznajete dresove, oni tradicionalni sa jedne i sa druge strane, a evo vidjet ćemo u uvodnih nekoliko minuta imali možda kakvih taktičkih iznenađenja. Radeljić odmah pokušava otvoriti igru po lijevoj strani, a Bartolec loptu izbacuje van. Vidjeli smo već taj manevar sa Brunom Bogojevićem na ljevome beku i u nekoliko navrata briljantno reagirao Bogojević tijekom proljeća. Pokazao da se sjajno može izvući na desnu nogu i biti vrlo produktivan u fazi napada. Vratio se Čavlina nakon te ozljede kvadricepsa u reprezentativnoj aktivnosti za U21 selekciju, onom nesretnom porazu protiv Portugala, onom stradanju koje smo, nažalost, mogli vidjeti u programu Max Sporta. Spekuliralo se bi li eventualno Šubarić mogao zadržati taj status, s obzirom da je briljirao protiv Osijeka u četvrtfinalu i odradio isto dobar posao u petak u Puli. Šotiček u utrci, Zlomislić na 20 metara izašao i degažira loptu do svog kolege Čavline na drugoj strani terena. 109. utakmica, Silvija Čabraja na
klupi Lokomotive i sasvim sigurno za sad najbolja sezona koju imaju priliku zasladiti trofejem. Mudražija u borbi sa Selahijem. Radeljić ispratio Čopa. Znaju jako dobro Riječani da je Čop vruć, 7 pogodaka u ovom proljetnom dijelu sezone. A njegov kolega Marić je pretrpio prekršaj, to vidimo sada u usporenoj snimci. Šotiček, prekršaj Bogojevića. Dok gledamo još jednom ovaj prekršaj nad Šotičekom, u međuvremenu određene probleme ima Stjepan Radeljić, pa je otišao je Patrik Kolarić provjeriti treba li mu liječnička intervencija. Evo nam i Željka Sopića, ovo je danas njegova 29. utakmica na klupi Rijeke, 19 pobjeda, 6 neodlučenih i 3 poraza, 2,25 bodova osvaja sa Rijekom, zaista rekordan učinak. Vagao je opcije Mersina i odigrao prvom do sebe. Šotiček driblingom izbacio se Lahija, potom nisu uspjeli Lokosi odigrati prema lijevoj strani terena. Bivši igrač Lokomotive Mirko Marić pritišće Jona Mersinaja i taj pritisak je urodio plodom. Lopta je za Rijeku, a Pašalić je sada u svojoj zoni, međutim Daos je prevelik for, bili su spremni za taj manevar nogometaši Lokomotive. To je ta zona Pašalić u kojoj nema oklijevanja, torpeda sjevaju jedan za drugim i jedan takav je odsjeo u mreži Rudeša upravo na ovom stadionu, na tom golu koji je malo čas napao hrvatski reprezentativac Marko Pašalić. Goričan, Leovac, Kalajica, okolnim putem preko Čavline. Mersina je zagradio Fruka, Čavlina poslao loptu prema desnoj strani, Pjaca je uzeo skok, a loptu će u ruke uzeti Bartolec. Ubačena lopta rukom prema Čopu. Nije prošao pas, Mudražije prema Šotičeku. Pjaca, potisnut Pjaca, odličan pritisak Lokomotive koja malo da je ščepala loptu na kraju, pravorijek Ivana Starčevića iz Bjelovara, lopta je za domaćina. Dolazi Kalajica naprijed, što znači da nam slijedi katapult Karla Bartoleca. Upravo će Kalajica biti meta. Kalajica je prebacio loptu, gurnuo u gužvu, a Smolčić bez okolišanja izbacio van. Smakaj. Stigla je Smakajeva dijagonala na pravu adresu, a stigao je na loptu ispred Šotičeka i Selahi. Marić. U slalomu je Marić, dočekao ga je upravo Lindon Selahi, napravi ono što radi najbolje u ligi, osvojio loptu i sada Fruk može kreirati. Petrović. Pašalić. Vraćena lopta natrag do Smolčića. Dobro pronalazi prazan prostor Selahi. Pozicionirala se Lokomotiva iza lopte, a Rijeka odigrala pragmatično, na sigurno natrag do posljednje linije. Ponudio se Pjaca u međuprostoru, sada ima otvorenog Bogojevića. Pjaca može nastaviti svoj trk, sada je već u zoni udarca Pjaca. Važe Lokose, loptu gura na lijevu stranu do Bogojevića. Bojević, centar šut, Pašalić glavom i leti lopta iznad grede. Šesta minuta, prva prijetnja gostiju preko Marka Pašalića. Nakon dobre kombinacije Pjace i Bogojevića na lijevoj strani terena i vidimo taj pokušaj pomalo atipično za Pašalića, ali nije to bilo sasvim bezopasno. Tu je domaći stožer tražio prekršaj, ali Kolarić to nije registrirao. Udvojen Bogojević našao je način da se
izvuče iz tog škripca i sada može nastaviti dalje, može prenijeti loptu i to čini na protivničku polovicu. Međutim, ono što radi Selahi u redovima Rijeke odlično radi kod domaćina njihov kapetan Mateo Marić. Evo nam Jona Mersina, jedini igrač sa popisa igrača iz tog finala 2020. ako gledamo i jednu i drugu momčad. Snašao se Bogojević u tom uskom koridoru. Povrat na Galešića. Zlomislić Miran. Posle na lijevoj strani Radeljića. Petrović se ubacio. Sjajna lopta Radeljića. Petrović je u prilici i blokirao je Smakaj. Ispratio ga je Smaka iz sredine, nastavlja se opasnost, ovo je žabica koja uvijek izaziva probleme i čini se da je možda čak i bilo kontakta, međutim nije bilo kontakta, bit će peterac za Lokomotivu. Sjajna lopta Radeljića iza posljednje linije domaćina i potom Petrović na udarcu, a Lokosi, točnije Smakaj, u bloku. 8. minuta, druga prijetnja Riječana. Ovoga puta nakon Pašalića priprijetio je i Dejan Petrović, 26-godišnjak koji je u Rijeku stigao prošloga ljeta iz Bečkog Rapida, ali vrlo brzo se ozlijedio pa je prošao poprilično dug proces rehabilitacije. Sada je već neko vrijeme u rotaciji, što reći osim da uživa povjerenje trenera Sopića. Hođa čeka priliku s klupe za ovaj polufinalni ogled. Pravimo društvo kada govorimo o veznjacima. Banda je te isto tako Janković. Proći ćemo i klupe, ali to obično radimo u poluvremenu. Slobodan udarac za domaću momčad. Krelop te Bartolec. Marić. Šotiček. Šotiček protiv Pjace. Provukao se Šotiček. Smakaj poteže. Lopta je završila kod Čopa i onda je Smakaj dobio priliku za popravni. Međutim, posla nema za Martina Zlomislića. Prvi kakav takav pokušaj domaće momčadi. I začuo se pljesak sa centralne tribine stadiona. Visok pritisak Lokomotive, sada je bio, pa rekao bih, previše Smion Radeljić, ali čuva mu leđa kapetan Martin Zlomislić. Zahvalna je meta Mirko Marić, ali odličan je protuotrov za takve skakače Branimir Kalajica, koji je u tom statističkom segmentu izdominirao u Puli u petak. Smakaj. Malo sreće za mladog veznjaka Lokomotive, a potom je otišao grlom u jagode i ostao bez lopte. Fruk. Fruk distribuira, Marić se izvukao na lijevu stranu. Znamo da to može biti vrlo opasno, a zna to i Čavlina. Dobra intervencija našeg U21 reprezentativca i odmah lopta spuštena za Marića. Naravno, ovo je i derbi braće Marić, kapetan domaćina Mateo i napadač Rijeke Mirko. Fruk. Pjaca. Protrčava opet Bogojević. Vidi to Marić. Geometrija funkcionira. Dolazi Bogojević u priliku čak možda i potegnuti, ali zatvorio ga je Bartoleca. Nema potrebe žuriti Bogojević. Selahi. Upao je u zaleđe Ivan Smolčić, pa je Selahi odigrao na sigurno do Radeljića. Evo još jedne njegove duge lopte koja je poprilično precizna. Vidite i po korner zastavici da ima vjetra i da protiv njega Rijeka igra u prvom poluvremenu. Dobar posao Petrovića u destrukciji. A evo nam i one akcije Rijeke kada je loptu na 6 metara ubacio Marić. A sada slijedi tajno oružje koje nije tajno oružje Rijeke. Najbolji bacač u HNL-u Ivan Smolčić. Leti lopta u srce 16-terca, pa će Smolčić sada moći to i nogom dići u kazneni prostor. Blokirali su Lokosi.
pokušava doći do lopte. Čop, dobro se zagradio Čop, ali evo Smolčić opet sada u obrambenoj zadaći. U 12. smo minuti, nema pogodaka. Jasno, to ćemo ponoviti još jednom. Ukoliko ne bude pobjednika nakon 90 minuta, ući ćemo u produžetke, a posljednja varijanta i opcija su i 11-terci. Galešić. Uspješno promijenjena strana Pjaca. Dolazi mu Bogojević iza leđa i Bogojević uspio provući loptu pokraj Bartoleca. Mudražija. Prekršaj Selahija. Naljutili su se sada Riječani. Očito su smatrali da ovdje nema prekršaja. Čavlina. Izvukao se skroz na desnu stranu Mersina i diže dugu loptu prema naprijed. Precizno do Šotičeka koji si spretno gura u prostor glavom, ali stiže Radeljić, izbacuje van. Nakon Smolčića slijedi nam aut Karla Bartoleca, koji vidjeli smo također može prilično dobro dobaciti, proveo dobar dio karijere u Danskoj. Opet na Kalajicu. Odbijenu loptu pokupio je Smakaj. Bartolec diže prema Čopu, skok Smolčića. Nije uspio savršeno primiti Šotičeka. Smakaj ne dopušta Riječanima da očiste, da izbace van. Ovo će Pjaca mudro pustiti u aut. Borbenost na najviše mogućem nivou mladog Arta Smakaja. Čop. Lopta u leđa Goričanu. Vidio je priliku Leovac, a sada sasvim sigurno vidi nepriliku jer vuče loptu kroz sredinu terena. Pašalić gura u prostor za Marića, ali brži od njega Čavlina. Dobra intervencija domaćeg vratara i ispucavanje koje stvara trenutno probleme Riječanima. Međutim, problema u stvari nije bilo jer Smolčić je ostao potpuno hladan, vratio do Zlomislića. Savršeno možemo vidjeti tih 4-2-3-1 koji Lokomotiva drži u fazi obrane. Ali 4-1-4-1 sustav kojem je lojalan Željko Sopić. Vidjeli smo taj čuveni Pjacin bicikl. Potom evo sada i ubačaja Bogojevića. Pašalić spušta prema Mariću. Bila ovo velika greška i velika prilika za baš Mirka Marića. 15. minuta, dobra reakcija iz okreta, ali lopta je letila ravno u Čavlinu. Vidjet ćemo još jednom taj napad, nije prošao prvi put. Potom Marić za Marića. Bratska kombinacija koja bi u svakom slučaju razveselila riječke navijače da je lopta odsjela u mreži. 15. minuta. Mateo za Mirka. Nisu prošli domaći po lijevoj strani podnoistoka. Ovo nije izgledalo lijepo, ovo nije izgledalo dobro. Na travnjaku su, čini mi se, i Goričani, Selahi. Vrlo neugodan udarac i liječnički timovi sada idu na mjesto nesreće. Prekid igre, 16. minuta u Kranjčevićevoj. Evo nam te situacije, nezgodno je pao Goričan. Udarac koji će sasvim sigurno zaboljeti i boli Lindona Selahija. U pitanju je kvadriceps.
Hvala Bogu, dobro su jedan i drugi i sada će im sudac Kolarić pokazati da se vrate u igru. Kompletni su i Lokosi, kompletna je Rijeka. Kalajica. Okomita lopta prema Čopu. Leovac. Nije to bilo idealno prema Goričanu. Šoltiček, samo za kratko, Smakaj, Bartolec, može to otići, Bartolec širi ruke na drugoj strani, Goričan. Smakaj napravio blok Bartolecu. A Radeljić gurno prema Mariću, lopta se skoro odbila i do Fruka. Stači na nju Mersinaj. Lopte Mersinaja, lako to kupi Martin Zlomislić, 25-godišnjak koji je u Rijeku stigao 2021. iz Širokog Brijega. Ovo je 16. nastup za Rijeku i vidimo i kapetansku vrpcu na bicepsu. Branio je u svim utakmicama ove sezone u kupu protiv Libertasa, protiv Cibalije i protiv Rudeša. Marić, Petrović, pritisnut Goričan, izvrsno je pritisnuo Pašalić, stigao do lopte i onda ugledao slobodnog Radeljića. Odličan izlazak iz posljednje linije Jona Mersinaja i prilika da kontranapad odigra Lokomotiva. Išao je po prolaz u sredini terena Šotiček. A zabio se u... Čini mi se Lindona Selahija opet. A nije dobro prošao niti Marko Pjaca. Tu je nastradao i Radeljić. Pritak, oštar, Smakaj. A Selahi već nekoliko navrata pretrpio udarce ovoga puta u lice, čini se. Sve u redu, svi su živi i zdravi, pa smo nastavili dalje s nogometom. U 20. smo minuti prve polufinalne utakmice Supersport Hrvatskog nogometnog kupa i gledamo ovu dugu loptu Kalajice. Spretni Šotiček od dva čuvara. Šotiček, povratna za Mudražiju. Mudražija je potegnuo i pogodio u Dejana Petrovića. Odličan okret Pašalića. Selahi. Vidi slobodnog Fruka, fenomenalno primanje Fruka i pokušaj da se uposli dubinskim proigravanjem. Mirko Marić, dobra reakcija Mersinaja, Smakaj, Pakalajica. Bartolec. Pa će sve početi opet od Nikole Čavline. Tri prilike smo zapisali, tri prilike Rijeke, šesta minuta, Pašalić glavom, osma minuta, Petrović bježi pozornosti domaće obrane i 15. minuta, bratska suradnja, Mateo Marić, domaći kapetan na volej svoga brata Mirka. I velika obrana Čavline. Smolčić osvaja duel. A potom malo nesreće za njega, sreće za Lokomotivu. Mudražija. Ide u prolaz Mudražija i označuje prekršaj Patrik Kolarić.
Bio je neizvjestan do posljednjeg trenutka Robert Mudraži, ali veliki je njegov doprinos i učinak u ovom proljetnom dijelu sezone pogotovo. Ukupno 5 pogodaka i 4 asistencije iskusnog veznjaka koji je dio karijere proveo i na Rujevici. Nije to bilo tako davno. A sada će svom bivšem poslodavcu pokušati zapapriti iz ovoga prekida upravo Robert Mudraži. A međutim, tu je i 35-godišnji Marin Leovac, također bivši igrač Rijeke, koji polako napušta tu poziciju. Dva igrača je postavio u živi zid. Martin Zlomislić, slobodan udarac za Lokomotivu. Obećavajuća situacija za domaćina. Mudražija, oštra lopta, ali siguran je u svom petercu Martin Zlomislić. Mora izbaciti loptu van jer je jedan od njegovih suigrača. Konkretnije, pitanju je Radeljić. Traži prekršaj u napadu, odnosno smatra da ga je trebalo biti. Šotiček je korektno vratio loptu, a mi ćemo sada vidjeti još jednom što se tu dogodilo. Pa čak mi se čini da je možda malo laktom zakačio Zlomislić Radeljića. Bilo kako bilo, nastavili smo dalje. Upravo je lopta kod Radeljića. Spustio se sada Fruk praktički u svojstvo lijevog beka i od tu će krenuti ovaj napad Rijeke. Ušli smo u drugu polovicu ovog prvog poluvremena. Nešto malo bolji dojam Riječana sa te tri situacije ispred domaćeg gola. Ali čekamo još da se na pravi način rasplamsa ovaj ogled. Gura opet Bogojević, svijeću u šesnesterac. Odlično se snašao Fruk, međutim ispred njega čisti Kalajica. Radeljić prati Mudražiju, odnosi loptu na centru i ide sada skroz na suprotnu stranu terena. Radeljić ima smisla za proigravanje i za kreaciju. Vidjeli smo to tijekom ove sezone. Vidjeli smo to i u 8. minuti kada je izbacio u priliku Petrovića. Ništa od bijega Lokomotive. Situaciju kontroliraju Riječani. Smolčić. Natrag do Zlomislića. Radeljić. Poletio je visoko. Mersinaj je neugodno je pao. Ostaje ležati Mersinaj, a Kalajca je dobio ovu trku sa Marićem. Sada je prekinuta igra i pokazuje odmah Kolarić i Lokomotivinoj klupi, točnije liječniku i fizioterapeutu, da mogu krenuti s intervencijom. Visoko je poletio Mersinaj. Nije to bio dobar doček na travnjak. Nije čak ovo bilo niti ugodno zavidjeti. Frane Bukvić i Ivan Rendulić odrađuju svoj posao. A s četvrtim sucem su u razgovoru Riječani. Dobro je Mersina i vratit će se u igru za koji trenutak. Najiskusniji kod domaćina, odnosno igrač sa najduljim stažem. Posljednji komadić iz one uspješne Lokomotivine sezone, korona sezone 19-20. Galešić glavom naručje Zlomislića. Ovaj napad usrećio Željka Sopića. Leovac.
imaće priliku baciti loptu rukom na tragu igru. Marina Leovac, rekao sam, 35 godina, priprema se naravno za karijeru nakon nogometa. U međuvremenu je završio HNS-ovu akademiju, ima trenersku A licencu uz Rijeku, što sam već istaknuo, nastupao za Dinamo, za Osijek. Vani za PAOK, zaista vrlo ozbiljna i respektabilna karijera u nekoliko navrata i član Vatrenih. Danas čuva leđa Goričanu, koji je prilično usamljen tamo u situaciji sam protiv svih. Što je krilatica koju Riječani vole inače koristiti. Mudražija je sada baš uposlio Goričana. Goričan protiv Smolčića. Lopta prema prvoj vratnici, blizu je bio Čop. A još bliže Zlomislić. Smolčića prema Mariću. Krivo je procijenio Kalajica. Marić će potegnuti ravno u čavlinu. 29. minuta. Četvrta situacija u domaćem 16-tercu. Četvrta prijetnja Riječana. Marić još jednom. Potencijalno skupa procjena Kalajice. Vidjet ćemo to sada još jednom. Bio vrijeme Marić odmah prema prvoj vratnici, silovito. Ali Čavlina brani najbolju sezonu u životu, odnosno u svojoj mladoj karijeri. Njegov suigrač Goričan trenutno u problemima. Prvi žuti karton na utakmici dobio je Niko Galešić. E, vidjet ćemo sada zbog čega. Ovog starta i prekršaja nad Goričanom. Prvi požutjeli Niko Galešić, riječki meč winner u toliko navrata ove sezone, a isto tako u kupu, točnije u četvrtfinalu, kada je Šac Rudeš desno jedan od najljepših pogodaka ove sezone. Bilo je nešto komunikacije sa VAR sobom, podsjetimo, tamo su Dario Beli, Goran Pataki. Nastavljamo dalje s igrom, slobodan udarac izveden, lopta je kod Kalajice, pa će sada biti kod Čavline. Lak plijen je ovo za dvometraša Radeljića. Probali su brzom kombinacijom izbaciti Riječku obranu Lokosi, ali Riječani vrlo koncentrirani u fazi obrane i za sada s te strane sve im funkcionira savršeno. Nisu dobili prostora za bijeg, niti Šotiček, niti Goričan, a ne vidimo toliko često niti Čopa. Sada opet preko njega pokušavaju graditi i ovo je čak imalo smisla, imalo je svoju glavu. Hoće li imati rep? Draže je to digao, lopta je legla na gredu, međutim ranije je već bila vani, pa će Lokomotiva imati, čini mi se, svoj prvi udarac iz kuta danas. Prvi udarac iz kuta uopće na ovoj utakmici. Evo što se dogodilo. Nadmudrivanje Šotičeka i Radeljića, epilog cijele priče, korner prvi na utakmici, prvi premijerni koji će izvesti domaći. Silvio Goričan će ubaciti u sredinu, stigli su stoperi na skok, a Pašalić je ostao bliže centru. Lopta na 5 metara, hrabar izlazak Zlomislića, boksanje na 40 od vlastitog gola. Tamo je bio Pašalić koji je u sebe vezao dvojicu Leovca i Bartoleca, koji su prevencije radi morali ostati na centru i evo vidjeli smo zašto. Odličan klizač i Leovca. Čop predao do Goričana, Goričan prilično okomit. Ostavio za Leovca, Leovac povratna za Čopa. Čop je u prilici, Čop poteže u blok, a loptu je onda
Bogojević umalo pospremio vlastitu mrežu. Uzmite s rezervom ovo umalo. 32. minuta. Prva velika prilika Lokomotive. Čop je imao goste na streljani otprilike negdje na 13-14 metara od gola. Gledamo to još jednom, ali odlično je blokirao Radeljić, a potom je očistio i Bogojević. 32. minuta. Prva prijetnja Lokomotive na ovom susretu i traje i dalje stanje blage uzbune u gostujućem 16-tercu, jer Lokomotiva će izvesti svoj drugi udarac iz kuta danas. Goričan na Kalajicu i ovo je umalo završilo u golu. Loptu je preusmjerio i poslao ju iznad grede Robert Mudražija. Ostaje 0-0. Potpuno nečuvan Branimir Kalajica. I onda umalo strijelac Robert Mudražija. Probudio se i domaćin, našli su način da zaprijete onom dobrom akcijom po lijevoj strani povratnom loptom na Čopa, potom iz kornera koji je slijedio. Suradnja koju nisu tražili, ali dogodila se. Kalajica glavom, potom Mudražija. Umalo još jednom demonstrirao kvalitetan njuh za gol. Nešto je primijetio Radomir Đalović, pa šalje upute prema Dejanu Petroviću. Čekamo da peterac izvede Nikola Čavlina. I sada se to upravo dogodilo. Kupi sve Radeljić. Tu nema dileme, on kontrolira zračni prostor u Kranjčevićevoj. Vraća loptu opet prema sredini terena Mersina i lijepo primanje Mudražije. Leovac, izvrsna kombinacija Lokomotive i nije istrčao svoju dionicu, čini se, na vrijeme Silvio Goričan. Izvrsno izveden aut, na prsa je primio Marić i poslao loptu prema desnoj strani terena. Tamo je, odnosno lijevoj, tamo je Pjaca. Nema Jurnjave, ipak jedno dodavanje natrag koje je otvorilo nešto više prostora u sredini. Viši pritisak Rijeke, pogledajte gdje je Smolčić, koliko je ispratio Goričana i napravio prekršaj. Solidan broj prekršaja do sad, barem mi je takav dojam, ali istraumatiziran sam još od one utakmice Istre i Lokomotive kada smo ih imali 49 u petak. Dobro pažen za sad Goričan. Ekipe koje se izuzetno dobro poznaju i tu više nikakvih tajni iznenađenja nema. Goričan. Fruk prati Smakaja i radi prekršaj, čini se Selahi.
Smakaj je naravno prvi u tim rovovima sredine terena, često i na travnjaku. Evo vidimo kako je stradao ovom prilikom. Maše Bartolec širi ruke, očekuje loptu i vidio ga je Čavlina. Izvrsno je to ispucao Čavlina i Bartolec ide prema sredini. Ostavlja za Mudražiju. Kruže oko riječke zone, Lokosi. Dribling Goričana, oštra lopta i ovo je skoro izletilo iz ruku Martina Zlomislića, ali pomogla je vratnica. Sitna nesigurnost. Zastao je dah gostima, njihovim navijačima, ali fatalnih posljedica za goste nema. Ovo je presuđeno kao aut za Lokomotivu, ali imamo sada dvije lopte na terenu. Isturila je 38. minuta, aut za domaću momčad izvodi Leovac. Mudražija do čopa, ništa od ovih malo nogometnih minijatura. Aut za goste. Opet dvije lopte na terenu, ali brzo je to riješio Kalajica. Bartolec. Šotiček. Probile su se i zrake sunca kroz oblake. Ali oblaci generalno prilično namrgođeni. Ne bi me čudilo da nas i kiša sustigne tijekom ovog susreta. Naravno, mi smo uvijek u nadi da ćemo imati kišu golova. Za sad nekoliko dobrih situacija na obje strane. Prva četiri pokušaja, pokušaj gostiju, a zatim je zaprijetila i Lokomotiva. U čijem stručnom stožeru je Jasmin Agić, koji je sada otišao u trenerski prostor kako bi mu se pokazao i žuti karton zbog prigovora. Član Rijeke krajem 90-ih, u onoj generaciji koja je, čini mi se, za 12 centimetara lišena pogotka Admira Hasančića. U svakom slučaju referenca na sezonu 98-99. Prijenos je pokušao napraviti Marić, oni se jako dobro sporazumijevaju i Marić je vrlo brzo izgradio odličnu suradnju sa svim svojim suigračima. Pokazalo se ono što znamo još iz dana koje je proveo u Osijeku, da ima kreatorske sposobnosti. 41. minuta, ušli smo u finalnih pet ovog prvog poluvremena polufinala Supersport Hrvatskog nogometnog kupa između Lokomotive i Rijeke. I dalje smo na početnih 0-0. Pokušavaju to promijeniti Riječani ovom kombinacijom. Petom je provukao loptu Fruk prema Mariću i sada grmi Fruk prema Kolariću. Tražili su prekršaj gosti, a domaći izlaze kroz sredinu terena. Pokušavaju iskoristiti mrvicu prorijeđenu gostujuću obranu, koju se sada i vratio posljednji čovjek. Bio je to Bruno Bogojević. Dvostruko proigravanje tamo na lijevoj strani. Ubačena lopta u sredinu i ta lopta je malo zatekla Arta Smakaja. Biće potrebe da intervenira i prema gostujućem stožeru Patrik Kolarić. Četvrti sudac Pajač je prilično živahan dolje uz prostor. I da, evo, nakon jednog pomoćnog trenera i HNL legende Jasmina Agića, sada je u bilježnici završio Radomir Đalović, koji je imao prigovor zbog ove situacije kada su Riječani tražili prekršaj. Žuti za Agića, žuti za Đalovića, što se tiče igrača na terenu, jedini požutili je Niko Galešić.
biti igrače jedne i druge momčadi. Sada su se malo pokoškali Mersina i Fruk. Ali nema nikakve eskalacije. Slobodan udarac za Lokomotivu. Posle će to prema naprijed Mersinaj. A meta će biti Čop, naravno. Ali nije bio meta Čop, s tim da Čop ide po loptu i Čop je istrčao svoju dionicu, vratio 5 metara. To je mirno pokupio Martin Zlomislić. Zlomislić je produžio ugovor s Rijekom do 2026. Dogodilo se to prošle godine kada se intenzivno šuškalo o tome da bi Nediljko Labrović mogao dići sidro. I naravno da ne bi bilo nikakvo čudo da se to i dogodi, pa je Zlomislić u projekcijama zacrtan kao taj, kao nasljednik Nediljka Labrovića, koji je to u međuvremenu pisao i nastup za Vatrene. Ima problema Kalajica i niskom su startu liječnici Lokomotive, gospoda Bukvić i Rendulić. Još jedan prekid, što znači da ćemo imati sasvim solidan dodatak ovom prvom poluvremenu, jer imali smo već nekoliko tih liječničkih intervencija. Igrači naravno u međuvremenu odlaze na konzultacije sa stručnim stožerima, potražiti malo i osvježenje za samu završnicu, a uskoro će se malo i ozbiljnije dogovarati i osvježiti, jer brzo će naravno veliki odmor ovdje u ulici Pjesnika u srcu Zagreba, gdje se piše još jedno poglavlje u bogatoj povijesti hrvatskog nogometnog kupa. 6 puta je Rijeka bila osvajač, a Lokomotiva u 2 navrata to pokušala napraviti u finalnim dvobojima 2013. protiv Hajduka i 2020. baš protiv Rijeke. Nažalost, loša vijest za prije svega Branimira Kalajicu, ali i za Lokomotivin stručni stožer. Kalajica neće moći nastaviti s igrom, odradio je 44 minute i sada u pratnji liječničkog osoblja ide van iz igre. Čini mi se da je Silvio Čabraja pozvao sa zagrijavanja Frana Žilinskog, ali nemojte me uzeti za riječ jer nisam to najbolje mogao vidjeti. Uskoro dakle slijedi ta prva i to prisilna izmjena na ovom susretu i prisilna mijenjati domaći strateg. Spustio se sada Leovac na stopera, Marić prema lijevom beku otišao trenutno s igračem manje Lokomotiva. Igor Cvetković je prijavio tu zamjenu kod Igora Pajača i to bi se trebalo uskoro dogoditi. Da, Žilinski je definitivno opcija. Što znači da bi Leovac i mogao ostati na stoperu i nije da to baš nismo vidjeli nikad. Petrović proba Rijeka iskoristiti naravno sada činjenicu da ima igrača više na terenu. Lopta je kod Pašalića. Pašalić ide u prodor. Pašalić nije uspio proći pokraj Goričana. A Igor Pajač je pokazao minimalno 2 minute dodatka. Pobjegla je lopta Fruku. A nisu uspjeli pobjeći u kontranapad nogometaši domaće momčadi. Fruk skroz na desnoj strani. Lopta će biti za Rijeku, ali prije toga obavit će se taj ulazak u igru Frana Žilinskog. Ili neće ipak. Procijenio je stručni stožer Lokomotive da mogu izdržati još ovu jednu minutu. Pa ne žele trošiti ovaj prozor za izmjenu. Zanimljiva odluka koja ima definitivno rezona. Smolčić ubacio u 16 terac. Tu je vidio prekršaj Patrik Kolarić. Zaustavljena igra, čudi se Fruk. A povučena je definitivno ta zamjena. Žilinski će još malo istrčati pokoju dionicu, pa ćemo ga gledati na lijevom beku u nastavku utakmice. U međuvremenu vidjeli ste kakva je situacija vladala u domaćem 16-tercu.
Pjaca. Ima li vremena Rijeka za još jedan konkretan napad? Bogojević. To je to, dvije minute su istekle. Patrik Kolarić zaustavlja igru i šalje momčadi u slačionice ili ti kabine. Nakon prvog poluvremena, prve polufinalne utakmice, Supersport Hrvatskog nogometnog kupa na stadionu u Kranjčevićevoj, nema pogodaka, Lokomotiva Rijeka 0-0. Slijedi nam reklamni blok pa ćemo malo vidjeti što nam kažu brojke. Igrači su u slačionicama, mi ćemo uskoro malo i protegnuti noge, ali prvo ćemo vidjeti što nam kažu brojke. 6 udaraca Lokomotive, 5 Rijeke, posjed lopte malo na strani gostiju iz Rijeke. 12-1 prekršaj, 12 prekršaja označio Patrik Kolarić gostima, tek jednom sankcionirao Lokomotivu. Zaista pomalo i apsurdna brojka, ali vidjet ćemo što će to značiti za nastavak utakmice i kakva će biti dinamika i kako će nas po tom pitanju gibanje zadesiti. U svakom slučaju, poštovani gledatelji, evo, uz neke najzanimljivije prilike iz prvog poluvremena, pozdravljam vas, nastavljamo se družiti kroz 10 minuta. Lijepi pozdrav još jednom iz Kranjčevićeve, poštovani gledatelji Max Sporta. U tijeku je predah prve polufinalne utakmice Supersport Hrvatskog nogometnog kupa između Lokomotive i Rijeke. Pogodaka nema, mreže miruju u Kranjčevićevoj i za sada se bori pjesma Armade kojom pokušavaju gosti otključati domaću bravu. Međutim, nije bila bezopasna niti Lokomotiva, koja je imala svoje dvije situacije u prvom poluvremenu. Sve u svemu, vidjeli ste, nekako nam je najviše zapeo za oko taj detalj da je 13 prekršaja označeno na ovom susretu, 12 ih je svirano Rijeci, 1 Lokomotivi. Zaista pomalo apsurdna brojka, ali evo, vidjet ćemo kako će se i to kretati u nastavku utakmice koji očekujemo kroz nekoliko minuta. Idemo naravno odraditi prvo jedan reklamni blok, pa smo brzo natrag u Zagrebu. Mogli smo to vidjeti u samoj završnici prvog poluvremena, da se sprema i dalje se sprema i zagrijava Fran Žilinski za ulazak u igru i ući će umjesto ozlijeđenog Kalajice, koji je već vrlo vjerojatno na onim prvim pretragama kod liječničkog tima. Žilinski će otići na lijevoga beka, onda će popuniti poziciju stopera iskusni Marin Leovac. Što se tiče Rijeke, ne čini mi se da slutim ili da vidim bilo kakvu promjenu. Uz pričuvnog vratara danas, inače kapetana momčadi, Nedika Labrovića, još su na klupi kod Željka Sopića, Bruno Goda, Niko Janković, Mate Mitrović, Jorge Obregon, Emanuel Banda, Veldin Hođa, Emir Dilaveri, Franjo Ivanović. Što se tiče domaćih, uz Žilinskog, koji će biti, čini mi se, jedina zamjena, tu su još Hendija Šubarić, Matić, Kastrati, Fetaj, Brajković, Canjuga i Kukavica.
Spremni smo uskoro za nastavak utakmice. Čop nosi loptu prema centru. Čop je nekako iznimka kada gledamo rostere ove dvije momčadi koje su inače i statistički gledano dvije najmlađe ekipe Supersport Hrvatske nogometne lige, što naravno znači da ova centralna tribina stadiona u Kranjčevićevoj obiluje razno raznim skautima, agentima, menadžerima i da je ovo za njih pravi blagdan. Evo nam potvrde te promjene. Igor Pajač nam daje signal. S brojem 20 Kalajica je prisilno izašao iz igre, a Žilinski ide na lijevoga beka. Sve ostalo po starom, kako je i poslao momčad na teren, Silvio Čabra, Čavlina na golu. Leovac je sada stoper, Žilinski ljevi bek. Tu je još Mersinaj na stoperu i Bartolec na desnom beku. Marić, Smaka i Mudražija, Trokut u sredini terena. Goričani i Šotiček su na lijevom i desnom krilu i u špici je Duje Čop, čiji početni udarac očekujemo za start drugog poluvremena ovog polufinalnog ogleda Supersport Hrvatskog nogometnog kupa. Kreće s napadom domaćin, duga lopta Leovca prema Šotičeku koji se provuka odmah tamo po desnoj strani. Ide, nastavlja dalje svoj slalom, međutim nabasao je na Radeljića, s tim da je upravo Radeljić posljednji igrao loptom i vrlo brzo je Lokomotiva isprovocirala prvi udarac iz kuta u nastavku utakmice. Goričan izveo na jedina dva u prvom poluvremenu, izvešće i ovaj treći u 46. minuti. Velika gužva je sada u 16. Rijeke, a mora malo ipak obuzdati tenzije i sudac Kolarić. Sve je spremno, jedna ruka je u zraku, ide se prema bližoj vratnici, tamo je dobro bio postavljen Selahi, Pašalić gura naprijed, Žilinski u prvom kontaktu s loptom dodao do Goričana. Goričan provukao loptu pokraj pjace i nastavlja dalje svoj trk. Goričan i dalje nije prošla lopta u peterac, obranila se Rijeka, pjaca je sada zavrtio malo Šotičeka, s tim da Šotiček ne odustaje, radi prekršaj. Slobodan udarac za Rijeku koja ulazi s istih 11 u drugo poluvrijeme sa kapetanom Zlomislićem na golu, Smolčićem, Galešićem, Radeljićem i Bogojevićem u obrani, Selahijem na poziciji šestice s osmicama, Petrovićem i Frukom, krilima Pašalićem i Pjacom i u vrhu napada isturenim Mirkom Marićem. Bio prekršaj. Drugi Lokomotivin na ovom susretu. Dobro je Fruki ako se uhvatio za gležanj. Kazlomstić u međuvremenu odigrao do Radeljića. Duga lopta naprijed, traži se Marić. Amircina je odbio do Šotičeka tamo na desnoj strani. Pjaca. Pjaca precizno do Marića, okret Marića, lopta kod Pjace, Pjaca poteže i hvata to, kupi bez većih problema Nikola Čavlina. Odličan Pjaca na pripremnom turniru s reprezentacijom u Egiptu. A odličan i za Rijeku, naravno, ove sezone, vidimo tu akciju još jednom i taj udarac u okvir koji nije zadao pretjerano mnogo posla Čavlini. Uspjela izaći Rijeka po desnoj strani, ali Galešić je otklonio za trenutak opasnost. Šotiček kupi takozvanu ničiju loptu, a njega je opljačkao Fruk, gura taj kontranapad naprijed i svoje suigrače Marko Pjaca sada je završio na Smakaju. A Smakaj se sada prebija u bolovima, prekid igre, lopta je izbačena van. A još jednom su u niskom startu Bukvić i Rendulić, tandem domaćih liječnik fizioterapeut.
Leovac. Sigurna intervencija Radeljića. Pričekat će malo Zlomisliš da se rasporede trupe i ispustiti rukom do Radeljića. Bogojević. Zlomislić lukavo odigrano kroz sredinu do Marića, ali na njegovim leđima je Leovac. Jasno je kakvu ideju imao Mudraži, ali to ne bi mogao niti Kylian Mbappe sustići jer lopta je brzo otišla u aut. Odnosno nije otišla jer Zlomislić je sve ispratio pa je igra brzo nastavljena. Da, nije niti prekinuta. Mudražija, odličan skok Mudražije, potom karambol u sredini, prebacuje se Lahi naprijed opet prema Mariću, ali Ovac za sada svoje stoperske dužnosti obavlja bez ikakvih problema. Pratimo borbu Galešića i Čopa i gledamo novi prekršaj, slobodan udarac za Lokomotivu. Žilinski. Lukavo rješenje Žilinskog. Marić volej leti visoko preko gola. 51. minuta. Zakuhao je nevolje Žilinski onim tunelom, to ćemo sada vidjeti još jednom, a potom je lopta pomalo sretno spretno došla do Matea Marića. Odlična prilika na taj isti gol njegovog brata Mirka u prvom poluvremenu, a sada i Mateo testira svoje realizatorske sposobnosti, nerijetko i strijelac Mateo često nakon prekida. Mudražija gura prema Goričanu, uspjeli su se dogovoriti Smolčić i Zlomislić, a potom je Bartolec odigrao do Šotičeka. Uspješna intervencija Bogojevića, prebačeno kroz dva igrača do Pjace. Pjaca je uzeo zalet, dao do Fruka. Ovo je situacija koju voli Fruk, idealna za njega. Ovo je zona koju obožava Pašalić. Sjajan rolling, desnom nogom u bliži kut, vadi to Čavlina. 52. minuta, brzi odgovor Rijeke na drugoj strani preko Marka Pašalića. Vidjet ćemo sada još jednom taj lijepi rolling, a potom i desnicu koja definitivno dobro funkcionira za jednog izraženog ljevaka kakav je Pašalić. Prvi udarac iz kuta za Rijeku na ovom susretu. Upravo će Pašalić biti izvođač. Pašalić u peterac. Snašao se Čavlina koji traži prekršaj, širi ruke, gleda prema Kolariću, a Riječani nastavljaju. Fruk u zoni udarca. Fruk se okrenuo i poslao loptu daleko od gola. Najbolji asistent Supersport HNL-a Toni Fruk. S 15 asistencija u ovoj sezoni. Solidan ulazak u nastavak utakmice, ulazak uz pressing Rijeke i Lokomotivu koja nalazi način. Dobre prve akcije, dobre prve reakcije Žilinskog. Ljuti su sada iz Lokomotivinog stožera, traže sankciju, traže žuti karton, opet mora intervenirati Pajač, poslati ih na njihova mjesta. Leovac ravno do Radeljića. Pad Marića. Nema prekida igre, odnosno ima na neki način jer lopta je izvan granica igrališta. Napreduju malo po malo po desnoj strani ispod istočne tribine. Aut je prilika da loptu pošalje jako daleko Karlo Bartolec. Nema sada više Kalajice. Nešto je niža Lokomotiva na terenu. Meta je bio Mersinaj. Marić, Bartolec, lijevom nogom. Očešao je loptu Smolčić, dovoljno da ju izbaci iz 16-terca. S polu distance diže jednu visoku loptu i šalje ju u gol out Fran Žilinski.
produkt Lokomotivine akademije ove sezone u nekoliko različitih uloga, reći ćemo, jer zna često zaigrati ofenzivno i na desnom krilu je bio korišten i skrenuo je nekoliko navrata pozornost na sebe. Poigravaju se malo sa živcima svog stožera Riječani, ali ovo su fantastično odigrali, prenijeli loptu preko Marića do Pjace. S većim brojem igrača sada dolazi Rijeka naprijed, Pjaca naciljao Marića, Marić izgubio ravnotežu ali ostao na nogama i dolazi njegov brat Mateo, gura do Žilinskog, obranila se Lokomotiva i lopta je sada već na centru i pratimo duel Galešića i Čopa. Prekršaj je Gorića na slobodan udarac za Rijeku. Malo su od vratara do napadača izveli akciju i u stvari uspjeli su izvesti tu cijelu akciju Riječani. S tim da je ta Pjacina lopta malo ipak išla u leđa pa je jedva ostao na nogama Mirko Marić. 10 minuta u nastavku, po jedna dobra prilika sa svake strane. Mateo Marić preko gola za domaćina i Pašalić desnom nogom u bliži kut. Žilinski je uspio zaustaviti Pašalića i brzo je loptu izbacio van. Aut za Rijeku i dolazi Ivan Smolčić, naravno. Vrijeme je za bacački miting. A zahvalna je meta, naravno, ne Radeljić koji nije otišao 16-terac, mislio sam da ga vidim. Smolčić, dobar prijenos Marića, ali nikoga nije bilo na drugoj vratnici, odnosno bilo je Nikole Čavline. Šotiček će napasti dubinu, a Radeljić će pragmatično očistiti i izbaciti na sredinu terena. Malo glavometa Leovac do Mersinaja. Mersinaj gura naprijed, skače Selahi, potom Bogojević. A poput pravog oportunista Šotiček koristi priliku. Izvrsno sječe loptu Marić. Evo sada prilike za Rijeku. Marić do Fruka. Fruk ljevicom, Šotiček u bloku. Prodire Smakaj, bilo je povlačenja, bit će i žutog kartona. Žuti za Brunu Bogojevića, koji je ocijenio da je u ovoj situaciji bitno na sve moguće načine zaustaviti protivnika. Jedan atipičan prodor Smakaja koji je prije svega radnik u sredini terena, ali evo. Sve izraženije i napadačke kvalitete kod njega. Nedavno je i postigao svoj seniorski prvijenac za Lokomotivu u utakmici protiv Osijeka. Žutim je opterećen Galešić, žutim je sada opterećen i Bogojević. Dva igrača je pripremio za ulazak u igru. Željko Sopić, to su Jorge Obregon i Niko Janković, s tim da će se ta izmjena dogoditi nakon ovog slobodnjaka kojega se sprema izvesti, čini se, Marin Leovac. 58. minuta. Svi igrači su praktički poredani na liniji 16 metara, ima 7 meta, ako sam dobro prebrojao, Leovac. Leovac, dobro ubačena lopta koja pada na gol. Nastavit će s pritiskom Lokomotiva, označen je korner. Tu je najviši u skoku bio Galešić. Četvrti udarac iz kuta na utakmici za Lokomotivu, 59. minuta, četvrti puta Silvio Goričan. Dobro radi svoj posao gostujuća obrana. Asmakaj vraća zapovjedniku svoje obrane loptu natrag Čavlini. Ispucavanjem se traži Goričan, izbacio je loptu Pjaca. Zamahao je zastavicom Nikola Kečkiš. Što znači da je označen još jedan prekršaj. Neće to biti samo dvostruka promjena Željka Sopića, već i trostruka. Pridružio se Obregonu i Jankoviću u čekaonici Bruno Goda.
copy-paste situacija od prije koju minutu kada je Leovac imao slobodan udarac baš u ovoj zoni. Ali ovoga puta ta linija je nešto dublje u 16-tercu. Mersina i Šotiček, Smakaj, Marić čopi Mudražija u sredini. Leovac, Leovac prema Mersinaju, Mersina je napravio prekršaj. Idemo sa zamjenama s brojem 21. Svoj nastup danas završio Toni Fruk. Umjesto njega na teren ide Niko Janković. Sve možete čuti od službenog spikera gospodina Bergera, ali evo, ipak ćemo podvući. Marić van, Obregon unutra. A Goda odlazi na poziciju ljevoga beka umjesto Brune Bogojevića koji je i opterećen žutim kartonom. Zanimljiva zamjena Bogojevića za Godu. Bivši farmaceuti. Pjaca. Ide Pjaca odmah u kombinaciju s Obregonom. Uspio je to Kolumbijac provući. Ali opet nema prolaska pokraj Leovca. Sat vremena nogometa u Kranjčevićevoj nema pogodaka. Malo je sada ozbiljnije promiješao karte Željko Sopić, ali što se tiče formacije, tu nije bilo nikakvih promjena. Sve su to bile pozicija za poziciju promjene. Čini se da je opet na travnjaku Goričan. Sletio je na njega Petrović. I pogodio ga koljenom torzo. Sada su udarne igle u ovom pritisku Niko Janković i Jorge Obregon. Leovac pozvao na ples Obregona. Slobodan udarac za Rijeku, sada će Posović, Janković ili ipak Pašalić s ove strane. On je valjda ocijenio da je dobra situacija da se lopta zavrne možda prema Obregonu ili nekom drugom kandidatu. Nije prošao slobodan udarac. Vidjet ćemo kakve su bacačke sposobnosti i Brune Gode. Izbacuje ovu dijagonalu van Žilinski. Vide riječki Rory Delap na posao. Meta je Obregon. Deru se domaći navijači, ovo je krivi aut. A sada je doživio nokaut Mudražija. Biće potrebno prekinuti igru. Ravno u glavu Smolčić pogađa Mudražiju. A da, vrlo neugodno, vrlo neugodno i treba će malo pričekati, dati vremena Mudražiji da se pribere i bude spreman za nastavak. Desak potpore za Mudražiju koji je stoički pretrpio ovaj besplatan facelifting koji je dobio u 64. minuti. Možemo nastaviti dalje s igrom. Ta lopta se odbila u korner, odnosno za korner Rijeke. Iako ga ne vidim s ove pozicije, pretpostavljam da tako je Marko Pašalić. Da vidim ovaj dizajn, prišao je Petrović. Pašalić diže tamo na drugu vratnicu prema Obregonu, a njega je zatvorio Leovac.
Nastavit će s pritiskom Rijeka, stiže lopta Niki Jankoviću, on će biti izvođač sa ove suprotne strane. Nastavit će sa promjenama Željko Sopić, trojicu igrača izvadio van iz igre, a sada vadi Marka Pjacu, koji je 4 godine u svojoj nogometnoj karijeri, u onom razvojnom periodu, kada je bio klinac, proveo na Kajzerici, da kako ovaj je stadion savršeno poznaje. Pozdrav s trenerom, Banda ulazi u sredinu. Janković bi onda treba otići na poziciju lijevog krila, ali vidjet ćemo kako će se Rijeka rasporediti. Janković je ubacio, mirno je loptu pokupio u svom petercu Čavlina i čeka da se rasporede trupe. Nadamo se da ovo nije prisilna promjena i da mi se samo učinilo da šepa Marko Pjaca. Leovac, druga lopta Leovca, traži se Žilinski. Zajedničkim snagama Smolčić i Pašalić dolaze do lopte, povlači Slovenac Petrović. Šalje izvrsnu loptu naprijed prema Jankoviću. Janković u borbi sa Bartolecom. Bartolec filozofira, ali nije toliko isfilozofirao da neće pokupiti mirno loptu Čavlina. Rutinski ovo na kraju ipak riješio Bartolec. Činilo mi se da postoji mogućnost da provuče svoju nogu Janković i da u opasnost dovede i Čavlinu. Bio je uporan Šotiček, izborio se pokraj Gode, ali nije prošao pokraj Gode, izvrstan posao Gode u obrani. A Šotiček, čini mi se, priželjkuje nekakav prekršaj. Tu se uhvatio za stopalo Marin Šotiček. 6 pogodaka u HNL-u u ovoj tekućoj sezoni. Sezona definitivno afirmacije za njega. Galešić, leden, miran, stabilan. Smolčić do Obregona. Izlet Obregona na vlastitu polovicu. Ide sada egzekutor iz Puerto Tejade naprijed prema svom prirodnom staništu. Janković. Pokraj dvojice, zaustavljen. Okliznuo se Smakaj, čuvam u leđa Bartolec. Čop. Mudražija. Problemi za Mudražiju koji ostaje ležati van granica igrališta. A Mercin je sada loptu izbacuje van. Jako dobar ambijent u Kranjčevićevoj, raspjevana armada. Pa rekao bih da smo negdje na brojci oko 2000 gledatelja, ali nemam, nažalost, još tu informaciju. Dobro je Mudražija, sve u redu. Nisu trebali intervenirati Bukvić i Rendulić. Smakaj. Težak posao za Goričana. Ali lopta koja omogućava Lokomotivi da izvuče svoje linije na 30 metara od vlastitog gola. Radeljić sada pogodio, čini se, u glavu Smakaja. Janković. Janković je potegnuo, ovo je bila intervencija Čavline. Naljutio se Mersina i na Jankovića što je nastavio s igrom. Dogodio se domino efekt, toliko tipičan i klasičan za nogometne travnjake. Leži tamo Smakaj, koji se malo i kolebao kada je završio na travnjaku, to treba reći. A nadamo se da neće nastaviti sa čarkama i prepirkama Lokosi i Riječani. Ovo je definitivno bila prilika
Rijeke, ovaj udarac Jankovića. Da, sada je žuti karton, čini mi se dobio netko, ali ne vidim tko. Saznaćemo kroz koji trenutak, tko je bio malo aktivniji od ostalih. Korner je za Rijeku. Što znači da pogon ide ljevica Marka Pašalića i skok na prvoj vratnici. Smolčić je pogodio u 70. minuti. Rijeka vodi 1-0. Bira samo posebne trenutke za zgoditak. Ivan Smolčić pogodio je protiv Lila Rujevici. Sada u polufinalu Supersport Hrvatskog nogometnog kupa na asistenciju Pašalića. 70. minuta. Ivan Smolčić je pogodio. Rijeka ima 1-0 i radi veliki korak prema finalu Hrvatskog nogometnog kupa. Kao da su ostali hipnotizirani domaći. Nije to mogao spriječiti niti Bartolec na bližoj vratnici. Prošla je kombinacija u utakmici u kojoj nismo imali veliki broj prilika. Ovo bi mogao biti krucijalni odlučujući trenutak. Žali se domaća klupa, smatraju da je možda ovdje trebalo loptu izbaciti van, vratiti u posjed domaćinima ili ko zna zbog čega se ljute. A tko je dobio tu crveni karton? Čini se da je to naš sugovornik Damir Ferenčina. Sjećamo se onih žutih za Agića i za Đalovića u prvom poluvremenu. Evo sada izravno crvenog desnoj ruci Silvija Čabraje, Damira Ferenčini. Bilo kako bilo, od 70. minute Riječani su stekli prednost i udaljeni su 20 minuta od svog novog finala Hrvatskog nogometnog kupa, prvog od 2020. kada su upravo protiv Lokomotive osvojili 6. Rabuzinovo sunce. Ima vremena Lokomotiva za povratak, ali trebaju sada preuzeti još veći rizik. Traje borba Žilinskog i Pašalića. Znala se itekako Lokomotiva vratiti u velikom broju navrata ove sezone. Znao i Goričan proći ovakvu dvojicu, ali ne ovom prilikom. Vuče pritisak svježi Obregon. Mersina je vraća Čavlini. Kao što znate, finale se ove sezone igra na dvije utakmice. Kao što znate, također, osvajač kupa ide u pretkolo Europske lige. Tako da kup definitivno ima veću težinu nego što je to bio slučaj prošlih sezona. Prošao je Bartolec, a loptu je izbacio van Radeljić. Odnosno nije izbacio van, ali ona ipak na posljedku odlazi izvan granica igrališta. Dobar rad u fazi destrukcije Petrović. Pošla je lopta do Jankovića, otvara mu se Banda. Utrka Bande i Čavline, Čavlina brži. Pašalić ima priliku lobati Čavlinu, gleda prema golu, ali nije se odlučio na taj manevar. Iako bi bio tipičan Pašalićevski. Staće gosti na loptu. Kod nje je Galešić, Smolčić. Dio se Pašalić. Pa se Lahi lijevo do Petrovića. Imala je Rijeka nešto veći posjed lopte u prvom poluvremenu. Sve to negdje pleše 5% gore dolje. Ne bi me čudilo da je trenutni Lokomotiva nešto malo više sa posjedom ako gledamo ukupno. 75. smo minuti. Kraj lopte Leovac.
Smolčić. Taj korner Rijeke je uslijedio nakon tog udarca Jankovića. Naljutili su se domaći i smatrali su da je trebalo izbaciti loptu van jer smaka je bio na travnjaku u horizontalnom položaju. Pa je to nešto s čime se trenutno teško mire. Ali imaju mogućnost Silvio Čabraja i njegovi pomoćnici odraditi još neke promjene, aktivirati čak četvoricu igrača sa klupe ako je to potrebno, a potrebno je čini se malo osvježiti redove i pojačati ofenzivni kapacitet. Smaka je vidio prilično usamljenog Bartoleca tamo na desnoj strani. Bartolec prema čopu u sredini gradi Smolčić i uspio je zagraditi Smolčić, osigurati peterac za Zlomislića. Kome nisu uzeli mjeru u ovoj sezoni Silvio Čabraja i njegovi suradnici, odnosno Lokomotiva, međutim s Rijekom im definitivno ne ide. Ali opet s druge strane, kome uopće ide s Rijekom ove sezone? Rijeka gazi krupnim koracima i niže pobjedu za pobjedom. 76. minuta je u tijeku u Kranjčevićevoj. Vidjeli smo da se priprema Lirim Kastrati, povratnik u HNL, povratnik u Lokomotivu nakon jedne poljske i potom mađarske avanture. Goričan, iza njegovih leđa je stigao i Žilinski. Goričan, izvrstan bicikl, nastavlja i dalje Goričan i Goričan onda prebacuje gol. Neupotrebljiva lopta koja putuje tamo prema istočnoj tribini. Izvrstan dribling Goričan, onda je pokušao pored Smolčića, ali prostora tu nije bilo. Mogao bi upravo njega zamijeniti, rekli bi na Kosovu, Lirim Kastrati. Tako je, Goričan ide van, a bivši igrač Dinama i Varšavske legije, te Mol Fehervara Kastrati, ulazi na travnjak Kranjčevićeve i ide tamo prema desnom krilu, što znači da je Šotiček preselio lijevo. Druga promjena Silvija Čabraje. Petrović. Lopta će biti za domaću momčad. Buni se Petrović, nezadovoljan ovim pravorijekom Patrika Kolarića. Napravit će i povući će posljednji potez Željko Sopić, spreman je uskoro za ulazak u igru Beldin Hođa. Mladi U21 reprezentativac i ne tako davno autor trogodka protiv Osijeka. Pašalić će zapljeskati prema istočnoj tribini gdje je smještena raspjevana Armada, naročito raspjevana nakon te 70. minute kada je upravo Pašalićev korner bio izveden perfektno, savršeno i sjeo je na glavu Ivana Smolčića. 79. minuta, Pašalić izlazi sa terena, a još će dobiti na prije svega nogometnoj inteligenciji, eleganciji, trkačkim kapacitetima ulaskom Veldina Hođe. Željko Sopić. Obregon. Janković. Lopta odigrana do Obregona. A potom dobar rad Bartoleca, pada na plodno tlo. Lopta je za Lokomotivu. A sada je sa strane i za goste koji neće žuriti.
Hođa gura glavom prema Obregonu. Banda, što može Zambijac, može dići na 6 metara, skače Petrović, kupi na kraju Čavlina. Ide odmah bacanje rukom, izvrsno za Šotičeka, on ima prostor ispred sebe. Sustiže ga Smolčić koji igra na vrhunskom nivou. Bez greške u fazi obrane, a sada je strjelac tog jedinog pogotka u 70. minuti. Čisti Selahi. Čop. Žilinski. Prilika za centar šut Žilinskog. Tu je na kraju boksao Zlomislić. Pokazalo se kao solidna odluka. A da vidimo koji će biti sljedeći potez Silvija Čabraje. Ivan Canjugać je na travnjak s brojem 8 u četvrtoj brzini. S travnjaka se maknuo Robert Mudražija. Nema danas na dispoziciji Fabijana Krivaka Silvio Čabraja. Ali ima Bartoleca koji baca duge aute. Pokušaj prijenosa Mersinaja. Zlomislić će to lukavo pustiti. A onda i pokupiti u ruke. Još 10 minuta, naravno, još i dodatak na to. Kako sada stvari stoje? Rijeka definitivno svakom sekundom sve bliže finalu. Bartolec. Opta prema Čopu. Pokušao je to sustići. Žilinski nije mogao. Peterac za Rijeku. Čist novi o dvostrukoj kruni. Žive i tekako su aktivni od te 70. minute. Bili su aktivni naravno i ranije. Vuku se sve više i više paralele sa sezonom 2016-2017 kada su Riječani napravili pod Matijažom Kekom upravo to. Na Lokomotiva naravno u preostalom vremenu prije svega želi isprovocirati produžetke ovdje i gurnuti utakmicu te vode. Rekli smo za vikend Lokomotiva protiv Gorice, a Rijeka ima na rasporedu jadranski derbi. Tu utakmicu ćete, a kao i sve ostale, moći pratiti u programu Max Sporta u nedjelju. A danas jasno ne treba pozivnice nakon ovog susreta. Kada god završi, ostanite uz naš program jer od 19 sati kreću s akcijom Hajduk i Dinamo. Što se događalo u ovim polufinalima, sve izjave i reakcije možete vidjeti sutra u našem mini magazinu Kup je naš, koji ćete moći u našem programu ispratiti. Nije bilo prekršaja, ali na kraju ga je bilo, napravio ga je Banda. A nije se oglasio Kolarić ranije kada je Selahi ostao na travnjaku. A mi se bavili ovim servisnim informacijama i promotivnim aktivnostima. Novi izazov za Riječku obranu. Stači čini se čak dvojica ili ipak jedan igrač u živi zid. Podniče taj teret stoički Lindon Selahija. Pokraj lopte Ivan Canjuga koji ima jako dobar prekid. Krasnu ljevu nogu. Sve spremno. Canjuga. Ide prizemna lopta. Obranila se Rijeka. A potom je Banda dao do Obregona. Nema prekršaja. Odmah je rukom Kolarić. Lopta je kod Čavline. Smolčić gleda gdje će odigrati. Odigrao je prema Obregonu. Još jednom Obregon grmi prema Kolariću. Nema prekida igre. Lopta je kod Šotičeka. Mersinaj. Traži Željko Sopić, grmi na svoju momčad da izađu čim dalje od Zlomislića prema centru i malo po malo u tome su i uspjeli. Smakaj.
Kastrati, odigrano do Canjuge. Canjuga povratnom loptom traži Šotičeka. Hoće li ovo pustiti Kastrati? Ipak za Bartoleca hoće. Ide se sa skandinavskim poučkom i doktrinom. Duboko u 16-terac, u gužvu. Radeljić izbacio u stvari, kasnije izbacio Janković. Radeljić iz 16-terca, Janković sa terena. Kastrati. Kastrati lijevom nogom, Smolčić svojom jačom desnom. Žilinski skače, prenio loptu na centar, gdje je Leovac. 5 minuta do isteka 90. Nekoliko minuta Lokomotivine inicijative, što je bilo za očekivati. Evo, ipak mala korekcija, 71. minuta je minuta tog Smolčićevog pogotka. Još jedan osvojen duel Ivana Smolčića. Trebalo mu je nešto dulje vremena i nešto više seniorskih minuta u Orijentu, ali ostavlja sve dublji trag Ivan Smolčić nakon što je njegov brat Hrvoje došao do statusa kapetana Rijeke. Šotiček. Izvrstan potez Šotičeka. Šotiček na peterac. Skinuta je lopta sa voleja Canjuge. Smakaj poteže na kraju. Na loptu liježe Martin Zlomislić. 86. minuta. Prvi spomena vrijedan napad Lokomotive. Ako ne računamo baš apsolutno sve sa strogim kriterijima, tek od 51. minute kada je Marić voleo, onaj poslao preko gola. Izvukao se čop na ljevu stranu, gurao prostor za Šotičeka. Šotiček u bliži kut, Zlomislić siguran, koncentriran. Zlomislić, brz napad Lokomotive, kombinacija čop Šotiček, lopta izbačena van. Slijedi udarac iz kuta domaćina. Biće to peti Lokomotivin, dok pratimo još jednom ovaj napad. Loptu je nas sigurno ispratio van Zlomislić u 87. minuti, kada će se i dogoditi ovaj korner. Izvođač Art Smakaj. Smakaj na drugu, vraća se lopta, ali ne vraća se u peterac, odlazi izvan granica igrališta i naravno neće žuriti sada Riječani, a Zlomislić će iskoristiti svaku sekundu. U 88. smo minuti ovog napetog pripetavanja u polufinalu Supersport Hrvatskog nogometnog kupa. Ima problema sa grčevima, junak utakmice, barem za sad, Ivan Smolčić. A ulogu fizioterapeuta besprijekorno odrađuje njegov kolega Galešić. Nastavlja se i taj narativ da Rijeka uvijek pronađe junaka. I taj narativ živi i dalje. Svjedočanstvo njihove širine i kvalitete u kadru, a i pobjedničkog mentaliteta koji je već prošle sezone mogao biti vidljiv u proljetnom dijelu, jasno, nakon onog grozomornog jesenskog dijela, kada je nekako Rijeka dotakla u natjecateljskom smislu dno eliminacijom iz kupa kod Bijeloga brda. A gledajte ih gdje su danas i kakav dojam ostavljaju i kakve stranice svoje nogometne povijesti pišu. Žuti karton za Šotičeka. Slobodan udarac za Rijeku. Marin Šotiček se našao u bilježnici suca Kolarića. Ovo je, čini mi se, peti žuti karton kojeg je pokazao Patrik Kolarić. Ali dalje mi je misterij koga je dobio u 70. minuti. Nakon što su se okrenuli koškati igrači nakon onog udarca Jankovića, prije asistencije Pašalića za jedini, čini se, može bitno pobjednički pogodak Rijeke u Zagrebu danas. Borba Obregona i Leovca. Korner za Rijeku. Za
zajedno 50 sekundi. Igor Paja će nam pokazati još koliko će biti sudačkog dodatka. A opet on tamo. Vodi bitke sa Žilinskim i Leopcem. Učić primio na prsa, lopta ipak izbačena van. Minimalno 5 minuta još dijeli Riječane od kvalifikacije za finale Hrvatskog nogometnog kupa. Toliko vremena još ima Lokomotiva da ovu utakmicu gurne u produžetak. Imali smo jednu nezgodnu koliziju. Čini mi se da je tamo najdeblji kraj izvukao Veldin Hođa s brojem 25. I tako je, da. Hođa se primio za glavu. I sada je u društvu liječničkog tima Rijeke. Pa da i njih spomenemo Enio Krajač i Andrej Zec danas u akciji. Ne trebamo prevoditi i tumačiti o čemu je riječ. Ide Hođa van, a onda će i dobiti znak da se vrati u igru. Čeka nas sudačko podbacivanje. Krmi Željko Sopić na Kolarića i sada je dobio žuti karton. Loša lopta natrag do Čavline, a Čavlina nije mogao više izvući iz ove situacije. Prije svega na pameti mu je bilo da otvori bilo kakvu mogućnost da se sjure prema njegovom nečuvanom golu Riječani. Šalijada Armade. Ne žuri Zlomislić. Još 3 minute do kraja. Zagradio Bregon, lopta sa strane za Rijeku. Ideja je sad naravno ostati u ovom visokom pritisku, ne dozvoliti Lokomotivi da loptu prebaci na protivničku polovicu. I to upravo rade Riječani. Jedna svijeća Selahija pada tamo između Smakaja i Jankovića. A Marić šalje u zračni duel Smolčića i Čopa. Leovac prati Obregona. Petrović. Ne znam jesmo li imali ikako zaleđe danas, ali fenomenalan potez Hođe i potom dobra obrambena intervencija Mersinaja. Znači, nije se niti jedno zaleđe utakmice, baš intrigantno moram priznati. Rijetke su takve utakmice, a sve su češći vrhunski potezi Veldina Hođe iz utakmice u utakmicu. Manje od 2 minute, još će nešto, čini mi se, i dodati na to vrijeme Patrik Kolarić, jer pružala se pomoć Smolčiću. Ali jako blizu Rijeka, jako blizu Monstrumi, kako im tepaju domaći navijači i lokalni mediji na Kvarneru. Da se kvalificiraju u finale i da tamo pričekaju pobjednika drugog polufinala. Biće to jasno Dinamo ili Hajduk, odnosno Hajduk ili Dinamo. Nikad slađi žuti karton za Petrovića. A sada i šansa da napokon izvede taj aut. Obregon za Petrovića.
Kolumbijac vrlo produktivan u misiji borbe protiv sata. A Selah je loptu raspalio daleko i mora Lokomotiva krenuti sa svojih 5 metara u vrlo vjerojatno posljednji napad na susretu. Hođa je došao do lopte, Leovac daleko napred u posljednju trećinu. Smolčić vraća prema Petroviću. Petrović na sve moguće načine zaustavlja Žilinskog. Čop gura za Šotičeka. Oštra lopta Šotičeka i stigao je tamo na drugoj strani Janković izbaciti. Još 5 sekundi, ako će dodati nešto malo vremena Kolarić. Što se dogodilo? Zaustavljena igra, komunikacija prema, prije svega, Mersinaju, čini mi se. Smaka je dao dobar tolec, a posljednji vlak za Lokomotivu. Ubačena lopta na Čopa i odlazi to pokraj gola. 96. minuta utakmice, umalo izjednačenje sa zvukom sirene. Požuruje Patrik Kolarić Zlomislića. Mi još jednom gledamo ovaj pokušaj Čopa koji je ipak bio nešto dalje nego što se nama učinilo sa centralne zapadne tribine. Gleda na sat Kolarić, očito je dodao minutu. Goda. Goda se okrenuo, pomalo nezgrapno, šalje to u zrak, traju borbe za posjed. Nad Sanju ga je napravio prekršaj. Slobodan udarac za Rijeku koja će uskoro moći sa svojim navijačima proslaviti kvalifikaciju u finale Supersport Hrvatskog nogometnog kupa. Obregon. Čuva Obregon i dalje. Umalo uposlio i izbacio u priliku Hođu. Na njegovim leđima je sada Smakaj. Nastavit će s napadom Rijeka ili neće nastaviti jer kraj utakmice je označio Patrik Kolarić. Imamo prvog putnika u finale nakon 2020. U finale se vraća Rijeka, Monstrumi gaze dalje. Bio je dovoljan pogodak Smolčića u 71. minuti da se prolomi Armadina pjesma Ulicom pjesnika. Idemo na reklame, poštovani gledatelji, pa ćemo sumirati ovaj prvi polufinalni ogled. Rijeka je ovom prilikom našla svog junaka, ime mu je Ivan Smolčić. Rijeka je finalist Supersport Hrvatskog nogometnog kupa i ono što znamo je sigurno, Rijeka kao klub s najboljim koeficijentom u Hrvatskom kupu definitivno na Rujevici zatvara sezonu uzvratnom utakmicom tog finalnog dvomeča. Tko će im biti protivnik, otkrićemo u programu Max Sporta, poštovani gledatelji. Ostanite uz nas, budite i na YouTube kanalu i uživajte u najboljem od hrvatskog klubskog nogometa. Toliko za ovu priliku iz Kranjčevićeve, a za kraj evo, napasite oči ovom završnom statistikom od mene. Toliko, uskoro selimo u Split do neke iduće prilike. Doviđenja!